Evo nas. Danas ćemo pisano dijeliti. A u tome će nam pomoći jedan zanimljiv i lijep dragi lik, a to je Šiljo. Ej, Šiljo, dobar dan, Šiljo. Ti ćeš danas skupa s nama pisano dijeliti, je li istina? I pomoći ćeš da mi naučimo svi dijeliti pisano kao i ti. O, baš se veselim, a ti, Šiljo? Odlično. Evo nas u prvom zadatku. 48 naranči treba rasporediti u 4 košare, ništa lakše. Wow, koliko će naranči biti u svakoj košari? Da vidimo koliko imamo košara. 1, 2, 3, 4. 4 košare. A naranči imam 48, znači moram 48 raspodijeliti da u svakoj košari bude jednako mnogo. Pa idemo vidjeti. Što ćemo napraviti? 48 ćemo podijeliti sa 4 i to tako da najprije dijelimo 4. 4 dijeljeno 4 jednako je 1. 1 puta 4 jednako je 4. 4 minus 4 jednako je 0. Sada prepisujem znamenku jedinica. 8 dijeljeno 4 jednako je 2. 2 puta 4 jednako je 8. 8 minus 8 jednako je 0. Odlično. Pa evo i odgovora. Koliko će biti naranči u svakoj košari? U svakoj košari će biti po 12 naranči. A gdje je Šiljo? Pa ne vidim ga. Hoće li on pomoći? Neće. Neće Šiljo pomoći. Da vidimo. Idemo podijeliti 93 dijeljeno 3. 9 dijeljeno 3 jednako je 3. 3 puta 3 je 9. 9 minus 9 je 0. Prepisujem znamenku 3. 3 podijeljeno sa 3 jednako je 1. 1 puta 3 je 3. 3 minus 3 je opet 0. Dobro, ovo možemo provjeriti pomoću množenja. Pa ćemo 31 pomnožiti sa 3 i vidjeti hoćemo li dobiti broj 93. Pa idemo. 3 puta 1 je 3. 3 puta 3 je 9. Odlično smo dijelili. Bravo. Šilje nema još. Pa dobro je taj Šiljo. Evo ga. Pa već smo mislili da se nećeš pojaviti. I još nešto govoriš? Dobar dan, ekipo, upravo brojim korake. Treba mi pomoć. Možeš li mi ti pomoći? Brojio sam korake i za 2 minute napravio sam 64 koraka. I sada imam jedan problem. Ne mogu nikako izračunati koliko sam koraka napravio u 1 minuti. Možeš mi pomoći? Evo ovako je bilo. Napravio sam 64 koraka. Prošlo je točno 2 minute. Koliko sam napravio koraka u 1 minuti trebam podijeliti 64 sa 2, ali ja to ne znam. Ajde, da vidimo kako to ide. 64 dijelim brojem 2. Najprije ću broj 6 podijeliti sa 2. 6 dijeljeno 2 je 3. 3 puta 2 je 6. 6 minus 6 je 0. Je li jasno, Šiljo? Znači 6 dijeljeno 2 je 3. 3 puta 2 je 6. 6 minus 6 je 0. I sad prepisuješ znamenku jedinica 4. 4 dijeljeno 2 je 2. 2 puta 2 je 4. I 4 minus 4 je 0.
Jel vidiš, Šiljo? I dobili smo broj 32. Ajmo mi to sada i provjeriti. Malo prije pokazala učiteljica da treba provjeriti. Pa ćemo sada provjeriti. 32 puta 2. 32 puta 2. Idemo. 2 puta 2 je 4. 2 puta 3 je 6. Evo ga. Točno. Bravo. Onda glasiti odgovor. A pa znam ga sada i ja. I moram se zahvaliti. Puno ti hvala, evo ti jedno veliko srce. A odgovor je, u 1 minuti napravio sam 32 koraka. Wow!